pustite emocije, nemojte misliti da ja kada bi samo emocije pustio naprijed, mislite li da sam zaboravio Srebrenicu? Nisam i nikada je neću zaboraviti. Ni genocid, ni sve što učinjeno ovom narodu. Ali, moja vjera i moj moral mi zabranjuju da ostanem taoc prošlosti. Čak treba da plačem nad prošlošću, jel to? Ne, neću. Iz prošlosti uzimamo pouku, ali gledamo u budućnost i pravimo partnerstva i dogovore sa onim sa kojim ćemo uspjeti da postignemo naše prave, duhovne, nacionalne i sve naše ciljeve. Za dobrobit ovog naroda, sa svakim na svijetu, ali ne za svoj džep, ne za ministarsku fotelju, ne za poziciju sa portfeljem ili bez portfelja, već za ovaj narod, za njegovu slobodu, za njegovu vjeru, za njegove institucije.